Osim toga, odbor za dakle, imenovanja će uputiti u proceduru jednu točku dnevnog reda, jednu odluku koju sam ja na svoju inicijativu predložio i tražio da se uputi, a to je odluka koja tražim da se promijeni moj status kao predsjednika Skupštine, Gradske Skupštine, iz profesionalnog u volonterski. Dakle, ja ću raditi bez plaće u buduće i obnašati funkciju predsjednika bez plaće, no ostat ću na funkciji predsjednika jer je to jasan dokaz da je SDP u koaliciji, koja trenutno vlada Zagrebom, u dobroj vjeri, kao konstruktivnom partneru i da će biti dalje korektivni faktor i gradonačelniku Tomaševiću i platformi Možemo. Mi jesmo na izborima ostvarili slabi rezultat nego oni, ali imamo poprilično puno političkog i upravljačkog iskustva u državi, gradu, i koristit ćemo ga i dalje kao korektivni faktor, dakle i Tomaševiću i platformi Možemo. A da bi grad funkcionirao i da bi bio bolje mjesto za život nego što je bio kad smo ga preuzeli, kako bi razvijali upravo onako kako su građani od nas zatražili. To se tiče samo moje plaće, postoji unutar gradskog SDP-a jedna mala grupa ljudi, ali glasna grupa ljudi, koja protura tezu da je gradski SDP grada Zagreba taoc moje plaće. I da Tomašević, gradonačelnik Tomašević, kroz moju plaću mene kontrolira. Niti jedno od toga dvoje nije istina, to je čista i bezlična laž. Niti mene Tomašević kontrolira, niti može kontrolirati, niti SDP taoci moje plaće. A svim tim sitnim dušama, svim tim kokošarima u stvari, mogu reći da SDP nikad neće biti taoc moje plaće, niti ja to dozvoliti. Kao nikome drugome da bude taoc moje plaće. Ja ću ovaj posao nastaviti, dakle, obavljati najbolje što mogu, tražeći novi posao od kojeg ću živjeti. I do sada sam ga obavljao predano, tako ću nastaviti dalje, u interesu građana. Ja mislim da je politika profesija koja jednako tako mora biti plaćena kao i svaka druga profesija. I da profesionalni političari su tu da upravljaju javnim poslovima. A ne da kradu, manipuliraju ili negdje drugdje zarađuju novac, a onda se tako, eto, iz hobija bave politikom i vođenjem javnih poslova. Nešto što je jako važno. Cijeli svoj život, od kad sam radio u diplomaciji i predstavio Hrvatsku državu, zastupaju, dok kad radim u ovom gradu, borio sam se za interese naših građana, i zemlje i grada. Pa i kao predsjednik, ovdje okupljao sam, imao sam inicijative, pozivao sam na razgovor posebice po strateških pitanja. Jedno od takvih je pitanje odbora. Ponudio sam, dakle, svim strankama u Skupštini mogućnost da sudjeluju u raspravi i donošenju odluka oko najvažnijih možda pitanja strateškog u Zagrebu, a to je pitanje gospodarenja odbora. Oko dogovora o potrebnoj infrastrukturi, izgradnji, lokacijama, sve. Nakon prvog sastanka, gdje su svi došli, nakon toga više nije bilo nikoga. Dakle, sve ono što su nam opozicijske stranke govorili u kampanji, da su spremne sudjelovati u razgovoru, da su spremne podržati sve što je dobro, nažalost, u praksi se ne pokazuje. Ukazali su se spičavost, politikanstvo i neodgovornost prema građanima. Da kako drugčije protumači to da nisu htjeli sjesti za sto kad se razgovaralo o strateškom pitanju za grad Zagreb, jednako što je strateško bilo pitanje za Republiku Hrvatsku, ulazak u Europsku uniju, u NATO, mirna reintegracija, kad je pozicija i pozicija sjela zajedno ili izlazak iz arbitraže sa Slovenijom, sjela zajedno i dogovorila ono što je državnom interesu. Strateška pitanja nadilaze političke stranke i njihove interese. U našoj poziciji u gradu Zagrebu to nije bilo u stanju, moram reći samo da je Domovinski pokret prihvatio suradnju i da su bili konstruktivni.